Kolega? Onaj mali kolega, pa mi nju opljačka, to ona sad pošla sigurno u školu. Sad je ona pun ko provod, hajmo ovo, piću opljačka. Hajmo. Hajmo, uve, uvemo dole. Iđe ove male, ova mali, da pun para, hajmo. Hajmo. Hvala. Pare vamo. Pare vamo, gdje su pare? Gdje su mojte nova pa ako moramo krenuti? Pare. Evo, ide para dođe. Kuće, razgovo. Razgovo. I sutra da sjepe pare dole, razumno, hajde. Ta-ta. O, moj mu na jedno ne mola i opet, a ti će opet od nje pa? Oju! Ti će ti tijepe pa? Oje! Oje moj, ti trao majku svoju, hajde. Oj, sam plok, plok, plok. O, pa gdje si ti? Ha? Pa nek ti nama i danas je ovdje prošla. Da spola para još sam prije kuo. Davaj para vam. Našu. Tako, vrš, razgula odavde. Razgulaj! Pa šta? O, sine, reći šta je bilo. A mi je sadu ko krade pare? Oni lopovi. Hajmo brže inače. Rođo, rođo, vidiš ti ovo? Vidiš ti koliki je čovjek, ko kuća? Hoćemo ga čekat, rođo, ha? Ne znam. Hajde mi njega pričati, šta ću mi se njega bojati? Hajde mi njega pričati, ha? Pričkat ću mi njega, šta on glumi? Jeste vas dva što lapate mom djetetu pare, jel? Mi smo, da, ti, šta ti hoćeš, jel? Više se mi tebe bojimo, jel? Rođeš mi njega moći istući, ha? Pa evo! Ja mislim da ćemo moći. Ma hoće se. Rođu, što ovo je izvodi njepka, moram da veže oko glavi. Ja mislim da on poludio, šta ti misliš? Ha? A možda mi Bogom trebali bježati prije vremena, ha? Rođu, što je ovo kurste ranio? Ovo je iza Bruce Lee Van Damme Jackie Chan. Bježe, zgodi, zgodi! Jesi vidjela kako sam je razbio, Dejla? Jesi vidjela kako sam je razbio? Jesi kako? Opa, jesi vidjela kako sam ona ga vošno odmah je dreknuo?